Unutar središnjeg prostora osnovne škole Ljudevita Gaja u Zaprešiću na pod je postavljen kartohod. Tijekom ljetnih mjeseci bilo je mnogo radova po školi, brojne učionice su uređene, dobili smo za nekoliko učionica klupe, a također i u suradnji sa Državnom geodetskom upravom dobili smo i kartohod grada Zaprešića, površine 6x6 metara, tako da naši učenici zapravo mogu i vidjeti i pronaći svoje kuće, stanove i neke prostore koje su njima poznati u našemu gradu. U osnovnoj školi Ljudevita Gaja broj učenika prvih razreda ranije je iznosio 93, a ove godine 100. Razlika je dakle u 7 prvaša. Kada pogledamo kompletan popis učenika, trenutno smo na 855 učenika, ali također kao i osnovna škola Antona Augustinčića imamo još nekoliko zamolbi za upise drugih učenika koji sele, odnosno doseljavaju u naš grad. Trenutno smo u provedbi natječaja za pomoćnike u nastavi gdje tražimo 14 pomoćnika. Ono što je promjena u odnosu na prošlu školsku godinu je da naša odgojno-obrazovna skupina od ove godine kreće i sa produženim stručnim postupkom, a u toj skupini trenutno imamo 3 polaznika. Za tu skupinu uz pomoć našeg grada, uz kapitalna ulaganja, učionica je opremljena sa informatičkom opremom, uređena je, tako da znači, polaznici će ipak imati još bolje uvjete nego što su imali do sada. Neke druge promjene u odnosu na prošlo su to da će naši učenici od 1.10. trebati imati obavezno preobuću otvorenog, poluotvorenog, zatvorenog tipa, odnosno preobuću koja nije tenisica za nošenje vani. Tako da se naši unutarnji prostori ipak mogu što dulje sačuvati za buduće generacije. Za prvaše osnovne škole Ljudevita Gaja ove godine osiguran je broj od 105 darova. Prema rasporedu obilaska na prvi dan nastave, predstavnici grada Zaprešića posjetit će ih u podne i 30 minuta. Radimo na povećanju kapaciteta.